zaštite Republike Hrvatske i pozivam kolegu Beroša da nas upozna sa najnovijim podacima. Izvolite, ministre. Želim vam dobar dan. Dakle, u proteklih 24 sata dijagnosticirano je 9 novooboljelih od COVID-19, što daje ukupan broj od 2039 bolesnika u ovom trenutku u Republici Hrvatskoj. Učinjeno je 32.817 testiranja, odnosno u zadnja 24 sata 1.195. Postotak pozitivnih je 6.23%. Nažalost, od jučer je preminulo 4 osobe u Republici Hrvatskoj. U Koprivnici ženska osoba 37. godište, u Klinici za infektivne bolesti Fran Mihaljević ženska osoba 34. godište i u KBC u Split dvije ženske osobe 1923. i 31. godište. Svi bolesnici su bolovali od teških bolesti i kroničkih patoloških stanja, s time da je jedna osoba bila na respiratoru. Na respiratoru u ovom trenutku su 21 osoba, hospitaliziranih je 303, 11 manje nego jučer, oporavljenih, odnosno otpuštenih iz zdravstvenih ustanova je ukupno 517, znači 9 više u odnosu na jučer. Kod kuće oporavljenih je 649, znači 54 više nego jučer, odnosno ukupno oporavljenih je 1166. Srednja životna dob naših bolesnika je 51,24 godine, ženskih ima 53,8% i muških 46,2%. Hvala. Evo, samo uvodno, dakle, ovo je prvi dan u kojem se primjenjuju prva faza planiranih mjera popuštanja. Ono što možemo reći do sada, iako je dan tek na polovici, inspekcije civilne zaštite obilaze diljem Hrvatske objekte, trgovinske i druge koji su sada se otvorili. I sve naše prve informacije govore o tome da se svi kojih se to tiče i koji su na neki način dužni provoditi te mjere rade bez nekih većih uočenih nedostataka, a ono što se eventualno utvrdi kao nedostatak odmah se u dogovoru sa odgovornim osobama i riješi. Evo, izvolite, možete postavljati pitanje. Mateja Dominiković, N1 televizija, probat ću sažeti u jedno pitanje. Dakle, što je s festivalima? Znamo da se Oktoberfest, jedan od najvećih festivala, neće održati i treba netko decidirano i jasno reći, dakle, hoće li ili neće biti festivala do kraja godine, s obzirom da imamo eto veliku festivalsku industriju u Hrvatskoj. I samim time dobili smo jedno pitanje od naših gledatelja koji zapravo pitaju što će biti recimo sa sajmom Jakuševac koji se prostire na 200.000 metara četvornih na otvorenom prostoru, hoće li se omogućiti recimo otvaranje hrelića, buvljaka i slično. Dobar dan vam želim svima. Dakle, što se tiče festivala, Oktoberfest je jedan ogroman festival na koji dolazi više milijuna posjetitelja iz čitavog svijeta i iz Europe i oni su očito procijenili da se to ove godine neće moći održati. Mi u ovom trenutku ne možemo ni potvrditi niti opovrgnuti da li će se festivali održavati ili neće, to ovisi o epidemiološkoj situaciji. Ali tko god treba dugoročno nešto planirati, ja bih rekao da u ovom trenutku nije pametno planirati održavanje takvih festivala. Drugo je ovo nešto kratkoročno, dakle što možemo odgoditi mjesec dana ranije. Za to se naravno mogu zadržati ti planovi, pa onda mjesec dana ranije se kaže da li će epidemiološka situacija biti bolja ili lošija. U ovom trenutku ja ne bi nikome ko recimo za sad treba planirati nešto za 6 mjeseci ne bi preporučio da nešto takoga planira ukoliko se radi o festivalu, dakle o okupljanju većeg broja ljudi na jednom mjestu. Hvala.
Aha, pardon, Jakuševac, ispričavam se. Dakle, u ovom trenutku mi možemo reći da je održavanje takvih otvorenih sajmova u ovom trenutku rizik. Mi nećemo za sada popuštati mjere koje se tiču takvih događaja. To će biti negdje pri kraju popuštanja mjera ukoliko nam epidemiološka situacija to dozvoli. I drugo pitanje, evo, s obzirom na sve glasnija naklapanja o tome da će se parlamentarni izbori odviti već na ljeto, naravno s obzirom na epidemiološku sliku, kako će biti, kakva će biti, i s obzirom na ovo sve što se dogodilo danas vezano i za profesoricu Alemku Markotić, smatrate li vi da se stožer politizira u svrhu izbora i na koncu konca kako će to utjecati zapravo na građanstvo? Ja ću vam na to odgovoriti ovako. Dakle, već dva mjeseca mi iz dana u dan ovdje komuniciramo situaciju sa jednom novom vrstom zaraze, sa novim virusom koji je zahvatio ne samo Hrvatsku, već i Europu i cijeli svijet. U tom kontekstu dajemo vrlo precizne informacije o tome kako se treba ponašati, kako se treba život organizirati. Donosili smo i donosimo mjere sve u cilju ispunjavanja prvog zahtjeva, a to je zaštita zdravlja pučanstva, zaštita života, a sada, kao što smo kazali, smo ušli u novu fazu, fazu popuštanja u kojoj ovaj stožer ima još, rekao bih, i delikatniju ulogu u smislu praćenja efekata popuštanja tih mjera na zdravstvenu situaciju, prije svega na broj oboljelih u Hrvatskoj. Te mjere su tek počele i naravno da ćemo iz dana u dan pratiti kako se situacija razvija, a sve sa ciljem da se više ne vratimo u nešto od onih restriktivnih rješenja koja smo imali i da možemo ići stalno korak naprijed u smjeru normalizacije života, koliko je to uopće moguće u vrijeme epidemije i vrijeme pandemija. A što se tiče ovoga konkretnog pitanja, dakle, politizacija može doći samo kroz pitanja. Politizaciju sigurno potiče neko kome ona nakon ovih dva mjeseca uspješnog, ja bih kazao, rada, pogotovo ako usporedite naše rezultate i neke druge, odgovara. Prema tome, ja sam i jučer kazao, ovo nije mjesto sa kojeg se šalju političke poruke, nije bilo i neće biti. Moje pitanje je vezano uz rekreacijski sport. Slovenija, Austrija, evo sad Italija su otvorili centre za rekreaciju, pogotovo kad se radi o tenisu, veslanju, atletici, plivanju. Zašto mi čekamo i kad možemo očekivati otvaranje? Dakle, već sam više puta rekao da je da ove naše mjere popuštanja trebaju biti uvedene polako i fazno. Dakle, mi smo u ovoj sad prvoj fazi pustili ovaj vrhunski sport gdje više mjesečno netreniranje može napraviti ogromne štete našim vrhunskim sportašima i da kako da vodimo brigu i o rekreativcima, razgovaramo o tome i razmišljamo i uvjeravam vas da će oni vrlo brzo doći na red. Naravno, propisat ćemo i za njih poseban epidemiološki okvir koji će razraditi epidemiološka struka. Razgovara se o tome svaki dan, ali moramo to napraviti u fazama i polako. Zato i pitam, oprostite, jer postoje beskontaktni sportovi, mislim... Pa gledajte, o tome možemo puno diskutirati. Da li je tenis beskontaktni sport? Ako vi bacite lopticu ispred svojih usta i nakon toga ju napucate reketom i onda ju ovaj drugi primi u ruku i istu tu lopticu servira i baci ju ispred svojih usta, možemo o tome razgovarati. Da li postoje tu neki epidemiološki aspekti koje treba prodiskutirati i koje treba vidjeti, da li ih treba obuhvatiti epidemiološkim okvirom. Ja svakoga onoga ko misli da može nešto napraviti
i pomoći epidemiolozima u razrađivanju epidemioloških mjera, ja ga pozivam vrlo rado. Naši mailovi su objavljeni na web stranicama i javni su. Kod god misli da može pomoći, a ima takvih ljudi koji nam pomažu, da pokuša napisati nešto, staviti na papir, mi ćemo pogledati, složiti se s time, nešto nadopuniti i ajmo zajedno naprijed. Gospodine Capak, Ruža Išu, Hrvatska televizija, kad ste već ovdje, što je s maskicama zaštitnih? Možda da još jednom ponovimo, pamučne ili kirurške? Ima i onih koji misle da kirurške mogu i prati. Znam možda da nije vrijeme za to pitanje, ali spominje se i drugi val, kad se može drugi val očekivati? Dakle, prvo što se tiče maske. Kirurške maske su za jednokratnu upotrebu i kirurzi mijenjaju maske nakon 2 sata. Ona se ne može prati, ne može se ponovo upotrijebiti. Postoje načini na koji se neke od tih zaštitnih maske i kiruških mogu sterilizirati i ponovo upotrijebiti, ali o tome mi nismo nikad govorili, niti smo objavili. Mi smo imali rezervnu varijantu da steriliziramo maske, međutim srećom na vrijeme smo uspjeli nabaviti nove i dodatne količine i sad više nemamo tih briga oko toga. Što se tiče ovih običnih platnenih, pamučnih ili drugih maski, o tome smo isto puno puta komunicirali. Dakle, one se mogu prati i mogu se višekratno upotrijebiti. Kad postane ta maska vlažna, treba ju zamijeniti. To su maske koje ne pružaju 100% zaštitu. Dakle, one nisu za medicinsku upotrebu i ne može neko ko se stvarno treba zaštititi, koji svakodnevno radi sa aerosolom i sa kapljicama zaraženih bolesnika, dakle, takav se ne može sa tom maskom zaštititi. Ali ta maska sprečava širenje kapljica i aerosola od nas svih dok govorimo, kišemo, kašljemo, trčimo, hodamo i tako dalje. I ta maska je korisna u tom smislu da se ne širi taj aerosol i kapljice i štiti druge i djelomično štiti od nas od tog aerosola i kapljica koje se nalaze u zraku. Ali ta maska ne zaustavlja virus u prodoru jer nema tako sitne pore kao što to ima kiruška ili druge zaštitne maske. Hvala. A drugi val. Dakle, postoje različiti scenariji što će se sa koronavirusom događati. Znate da je stari brat od koronavirusa SARS iznenada nestao, ali to je bio virus koji je imao drukčije karakteristike i on je bio zaustavljen vrlo blizu svog izvora iz razloga što se on mogao širiti tek kad se pojave simptomi. Ovo je podmukla bolest koja se širi i kod onih koji su asimptomatski i koji su u inkubaciji i tu će to biti puno teže. Ako se nakon ljetne pauze, gdje mi epidemiolozi očekujemo da će biti manje oboljelih i da ćemo biti malo mirniji nego što je to sada, virus vrati sa istim svojim karakteristikama kakve ima sada, vrlo je vjerojatno da će doći do drugog vala. Ali ja uvijek kažem, tada ćemo znati puno više nego što znamo sada i bit ćemo spretniji, pametniji i možda ćemo imati neko oružje u rukama da se puno efikasnije i bolje zaštitimo nego što je to sada. Ja bih rekao da po sadašnjoj epidemiološkoj situaciji i po broju osoba koje su preboljele bolest, mi možemo očekivati taj drugi val ukoliko se sa virusom nešto ne dogodi ili promijeni. Dobar dan, Valentina Baus, Dnevnik Nove TV. Isto pitanje za docenta Capaka. Znam da je to tek za 14 dana, ali evo što se tiče otvaranja škola. Jesu li preporuke od strane Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo gotove i možete li reći zapravo je li preporuka za onu djecu koja imaju s nekim ostati kod kuće, da ostanu kod kuće ili da ipak idu u školu? Dakle, ovo je jako teško pitanje. Odgovorit ću vam, dakle, mi radimo te preporuke i mi imamo gotovu draft verziju preporuka. Međutim, nismo te preporuke još iskomunicirali sa resornim ministarstvom niti sa kriznim stožerom. Kad to napravimo, ja sam više puta rekao, pustite nam vikend i pustite nam ponedjeljak i utorak. Dakle, sutra ću vam znati o tome reći nešto više. Ne bih izlazio s time dok to ne iskomuniciramo sa resornim ministarstvom i sa drugim zainteresiranim stranama. Što se tiče preporuke za djecu koja ipak imaju s nekim ostati kod kuće? Pa gledajte, u tim preporukama sigurno nećemo razraditi sve detalje i sve mogućnosti koje postoje. Ako se pojavi više pitanja u tom smjeru, onda ćemo u upute staviti i taj slučaj.
Hvala vam, može još pitanje za ministra Beroša vezano za dom za starije u Splitu. Hoćete li nalaz inspekcije podijeliti s javnosti i je li bilo možda nekakvih propusta od strane Splitsko-dalmatinskog stožera u tom slučaju? Da, sumnjam da mogu komentirati aktivnosti stožera. Hvala vam na pitanju. Dakle, u proteklih nekoliko dana, u nekoliko navrata rekao sam kakav je nalaz zdravstvene inspekcije. Međutim, kad je riječ o tom pitanju, mislim da bi trebali napraviti malu retrospekciju, pa referirati se na to šta smo radili kad nam je virus bio još daleko, kako smo se branili da ne uđe u Republiku Hrvatsku, znate, pa onda kad je već ušao, branili smo zdravstveni sustav i tu su se desili nekakvi proboji, međutim, zahvaljujući epidemiološkoj struci, to je riješeno. Nakon toga virus je ušao i u domove za starije. Gledajte, to nije specifičnost Hrvatske. Prošli tjedan je Svjetska zdravstvena organizacija javno izrekla to da je više od pola smrti u Europi u vezi sa takvim institucijama. Prema tome, to je jedan veliki problem. Ono što kao član stožera i ministar zdravstva mogu naglasiti da sam iznimno sretan u ovom trenutku na sve naše rezultate, jer ne volimo to spominjati, ali doista smo s obzirom na našu strategiju i ove brojeve danas na neki način u vrhu te obrane. Dakle, to je ono što smo doprinijeli. Da li će sutra to biti tako ili neće, doista ne znamo. Iako ja se iskreno nadam da će i ovaj virus napraviti svoje i otići u povijest. Iako moramo biti spremni na sve drugo. Prema tome, sve ovo što smo do sada radili, radili smo promišljeno i željeli smo polučiti najbolji mogući odgovor u datom trenutku. Dakle, kao što smo stotinu puta rekli, novi je virus, nova je bolest, nema udžbenika iz kojeg bi vi mogli sagledati sve postupanje koje je potrebno i na granici, i u zdravstvenim institucijama, i u domovima. Radili smo ono što smo najbolje znali i nekakvi rezultati su tu. A što se tiče određene transparentnosti, vjerujem da smo u ovih koliko, 2 mjeseca ili nešto, pokazali da smo potpuno transparentni, otvoreni i da ništa ne krijemo. Tako da sve je na stoli, o svemu ćemo razgovarati. Hvala vam. Dobar Tomšić, Indeks.hr. Za gospodina Božinovića i gospodina, ili gospodina Capaka, sve jedno tko će odgovoriti. Pa dakle, zanima me kako je moguće, da se sažet ću ovo prvo pitanje u jedno, kako je moguće da iz stožera još uvijek idu zapravo kontradiktorne poruke vezano uz radno vrijeme trgovina. Naime, gospodin Capak je još u subotu na presici ovdje rekao da je radno vrijeme trgovina tijekom tjedna od 7 do 21 sata, da će subotom biti skraćeno. I vi ste, gospodine Božinoviću, rekli da ljudi trebaju malo bolje čitati odluke, evo ja imam ispred sebe ovdje, i vidim doista da nije definirano, samo da je definirano da trgovine ne smiju raditi nedjeljom i blagdanima. Pa me evo zanima da to razjasnite i zapravo zašto nije donesena odluka da se subotom skrati, jer vidimo već i danas navalu, pretpostavlja se da će zbog toga što je u nedjelju se neće moći raditi, da će ta navala biti u subotu. Dakle, kao što sam kazao već, mislim, jučer u odgovoru na isto pitanje, u odluci stoji da se svi vraćaju na ono radno vrijeme koje su imali, naravno uz onu specifičnost da oni koji rade dulje od 10 sati moraju imati 2 smjene sa jednom pauzom, jednosatnom pauzom, kako bi se zadovoljili svi oni epidemiološki kriteriji u smislu čišćenja, zamjene ljudi u smjeni koji se ne bi trebali naći, susresti u istoj prostoriji, priprema za nastavak smjene. Prema tome, tu je sve jasno. Ako je kolega Capak nešto kazao prije nekoliko dana, jučer je to bilo vrlo jasno iskomunicirano i vrlo jasno stoji u odluci. Ali nisi mi odgovorili zašto nije donesena takva odluka, upravo zbog ove navale koja se može dogoditi u subotu. Zato što je donesena ovakva odluka. Mm-hmm, dobro. I drugo pitanje, evo možete, za vas će biti također. Dakle, zašto na neki način se stigmatiziraju pitanja koja se ovdje postavljaju, a tiču se je li se dogodila nekakva politizacija u odlukama koje donosi stožar, a evo, mene zanima čisto mislite li da javnost ima pravo, pa onda novinari kao njihovi predstavnici, postavljati jednostavno pitanje o motivima nekih odluka, jesu li one čisto epidemiološki, imamo i ovaj slučaj rada nedjelju, znači jesu li čisto epidemiološki razlozi ili postoje neki drugi? Dapače, gospodine, ja vas danas vidim prvi puta, da ste bili jučer, prekjučer ili sve ove dane, ovih 2 mjeseca, onda biste vidjeli da smo zapravo odgovorili na sva pitanja, uključujući i na ovo pitanje koje vi postavljate. Upravo je gospodin Capak, a mislim i ministar Beroš, na to pitanje već dao odgovor.
Ministre Božinoviću, još jedno za vas. Dakle, sa popuštanjem mjera očito raste važnost samoizolacije. Imamo primjer, recimo, u Istri je za vikend zabilježeno 8 slučajeva. Dajte nam recite neke najnovije podatke za cijelu Hrvatsku, ako imate. I samo vezano još uz to, postoji informacija da neke poslovnice banaka traže od ljudi kada uđu da potpišu obrazac da nisu u samoizolaciji. Smiju li oni to raditi? Evo, hvala. Pa čujte, ne znam koliko to koristi, ali mi smo kazali da u ovoj jednoj novoj situaciji sve što može pridonijeti tome da se virus ne širi, ne možemo mi propisati svaku životnu situaciju, je na neki način dobrodošlo. Što se tiče kršenja mjera izolacije, ja nemam sad ovdje točne brojeve, međutim, takvih slučajeva ima, međutim, sve ih je i manje prema izvješćima koje dobivamo od policije. I naravno da će se to i dalje pratiti, jer to je jedna od vrlo važnih mjera samodiscipline i kao što smo i govorili i nastavit ćemo govoriti, zapravo uspjeh svih ovih mjera i uspjeh, ako hoćete, i u pridržavanju mjera samoizolacije nije u represiji, on je u tome da se podigne svijest svih onih koji svojim postupanjem mogu pomoći da se virus sporije širi i da nam situacija bude epidemiološki kontrolabilna, što ona jest, i da nemamo takav pristup hrvatskih građana, hrvatskih ljudi, sigurno danas ne bi govorili o jednoj relativno, jer naravno virus je još tu, ali ipak dobroj situaciji, pogotovo ukoliko se uspoređujemo sa drugima. Zdravo, Slaganini FM za Primarius od Capaka. Pitanje vezano za sanitarne iskaznice, odnosno za osobe kojima su istekle sanitarne iskaznice. Naime, mnogim djelatnostima su za rad potrebne važeće sanitarne iskaznice, a HZJZ i Štampar su, evo, jednoj našoj slušateljici rekli da oni do daljnjeg neće izdavati nove. Pa kako će se riješiti taj problem? Sad kad se otvaraju ugostiteljski objekti, naravno da je potrebno da se produžuju sanitarne iskaznice. Bilo je drugih prioriteta, složit ćete se sa mnom, koje smo trebali rješavati u ovih zadnjih 2 mjeseca, ali naravno sad kad se otvaraju objekti da ćemo tu situaciju riješiti. Sanitarne iskaznice će se raditi. Što se tiče edukacije za osobe koje rukuju sa hranom, takozvanog higijenskog minimuma, on će se i dalje odvijati za one koji to mogu organizirati online. I pričekat ćemo još malo sa organizacijom da formiramo grupe slušatelja i održavanje ispita iz higijenskog minimuma, ali online se nema razloga da se ne nastavi dalje. Ovdje se radi o preventivnoj mjeri koju mi moramo izvršavati, ali ju nismo radili zbog toga što smo imali sad druge prioritete, a ugostiteljski objekti su bili zatvoreni. A sad kad smo ih otvorili, naravno da ćemo pokrenuti i da će se sve to raditi. I drugo pitanje vezano za studente, znači za 2 tjedna bi trebale početi vježbe na nekim fakultetima. Što je sa studentima iz BiH, recimo, koji da bi prisustvovali vježbama trebaju preći granicu? Hoće li oni morati ići u samoizolaciju 2 tjedna kao i do sad ili ne? Hoće li moći biti u studentskim domovima? I također, vrijedi li taj datum, znači 11. svibnja, i za izvanškolske aktivnosti poput škola stranih jezika koje imaju inače manje grupe? Hvala. Dakle, što se tiče studenata iz BiH, oni po sadašnjim našim preporukama i uputama moraju u samoizolaciju nakon ulaska u Republiku Hrvatsku. To se naravno može riješiti i na druge načine i mi ćemo razgovarati sa onima koji to organiziraju, dolazak njihov i održavanje vježbi oko toga kako se to može riješiti. A na ovo drugo pitanje vam ne znam odgovor. Nikola Zagorac, 24 sata. Evo, danas je ministar turizma imao video sastanak s ostalim ministrima europskim vezano za turizam i turističku sezonu. Razmišlja se o uvođenju takozvanih korona putovnica. Pa evo, gospodine Capak, kako biste nam vi mogli malo više reći o tome, pojasniti o čemu je točno riječ,
kako bi se to provodilo, znači to bi bili testovi na antitijela da se vidi jesmo li preboljeli koronavirus, pa bi onda mogli ući ili izaći iz države. Pa mi smo čuli za tu inicijativu za takozvane COVID putovnice i jesmo mi to prodiskutirali ovdje na stožeru i među stručnjacima. Dakle, pozitivan nalaz antitijela u krvi znači da je osoba bila u kontaktu sa virusom, odnosno da je preboljela, ovisno sad o razini tih antitijela, ali ne, nije nikakva garancija, odnosno ne može biti putovnica za da, niko, da ta osoba ne može prenijeti koronavirusnu infekciju, da kako da oni koji su preboljeli ima sa puno manjim rizikom dakle mogu hodati okolo i puno je manji rizik da će prenijeti koronavirusnu infekciju, ali to je prema našim sadašnjim saznanjima nije 100%-tna garancija. Mi ćemo to pažljivo razmotriti kad dobijemo detalje te inicijative, a naravno mi uvodimo ove serološke testove i vrlo skoro će se oni moći i obaviti. Dok razmotrimo sve ideje koje postoje oko toga i sve elemente tog prijedloga, znači ću vam o tome reći više. A što vi mislite, jeste li skloni toj ideji ili imate neke svoje, možda razmišlja se o nečemu drugome? Pa moje razmišljanje je upravo to, dakle da ne postoje sada znanstveni dokazi u ovome trenutku da osoba koja ima antitijela na koronavirus da ne može proširiti taj virus dalje. Evo mi imamo profesorica Markotić, to je već više puta komunicirala sa medijima i sa javnosti, da imamo osoba koje su već više od 30 i više od 40 dana pozitivne na PCR testu. U ovom trenutku mi ne znamo odgovoriti da li oni jesu zarazni ili nisu. To bi trebalo ispitati na drugi način, što će se također raditi, i ispitat će se ti pacijenti da se vidi koji su elementi njihovog zdravstvenog stanja koji su doveli do toga da su oni tako dugo pozitivni, ali u ovom trenutku nemamo nikakvih zaključaka po tom pitanju, pa bi vas molili za još malo vremena da vidimo što se dogodilo i što će se događati. Andrijana Čišak-Božić, RTL, za ravnateljicu Markotić. Hoće li se zaražene početi liječiti krvnom plazmom onih koji su preboljeli virus? Dobar dan. To su neke stvari koje sam također već spominjala i to su ideje kad nemate lijek, kad nemate cjepivo, onda u svakoj novoj bolesti ili u bolesti opasnoj za koje nema lijeka, kao što je na primjer Ebola, Lasa, pa bilo je priče i oko Zike i svih sličnih bolesti koje su izazvale neuobičajene epidemije, se ograničeno primjenjuje i plazma i pokušava se koristiti plazma. Da, planovi su i u Hrvatskoj. Ono što je bitno znati je da ljudi nakon preboljelog, dakle morate imati zdravog čovjeka da bi mu mogli izvaditi krv u onoj količini koje bi trebalo, dakle i više njih. Dakle, jedan određen broj ljudi koji su dobro. Veliki broj ljudi je još u oporavku koji su bolesni. I pitanje je koliko njih bi bilo za sad spremno, drugom oni moraju biti dobrovoljci u toj priči. Postoji tehnologija i kod nas i može se primijeniti, može se skupiti, međutim ovo što je upravo docent Capak spomenuo, treba će vidjeti i koja je zaštitna vrijednost te plazme. Nema još studije koja govori da je sad sustavne studije na više pacijenata koji su paralelno bili liječeni sa plazmom i sa nekim drugim lijekom da bi se rekla učinkovitost, da bi se potvrdila učinkovitost plazme. Naime, ovo što sad govorimo oko toga koliko su bolesnici zaštićeni ako imaju određena antitijela, dakle u toj plazmi je bitno da imaju antitijela na virus, novi koronavirus. Tih antitijela može biti različitih subgrupa. Samo jedna frakcija od njih može biti zaštitna, takozvana neutralizirajuća. Dakle, ta plazma bi dodatno trebala onda biti ispitana u nekim pokusima, barem inicijalno, koliko ta antitijela doista neutraliziraju virus. Dakle, da, to je jedna od opcija liječenja kad nemate nikog i da, Hrvatska može, ima tehnologiju i može proizvesti određene količine plazme i vjerujem da će se ići u tom smjeru, ali to neće biti nešto s čim se može masovno ljude zaštititi ili liječiti.
Još jedno pitanje. Danas imamo u Njemačkoj slučaj gdje, kako su se otvorile škole, jedna se već i zatvorila, jer je jedan član obitelji jednog učenika zaražen koronavirusom. Ovakav slučaj u Hrvatskoj, da li bi došlo do zatvaranja cijele škole i koliko precizne će biti te vaše upute u školama? Dakle, naše upute će biti precizne koliko to jedna općenita uputa može biti. Dakle, mi ne možemo razraditi sve situacije koje se potencijalno mogu dogoditi oko organizacije bilo koje aktivnosti. U tome molimo da nam pomognu oni koji te aktivnosti provode, jer oni nam mogu onda reći detaljno što bi sve trebalo propisati. Mi nismo odredili cut-off point ili nekakvu granicu temeljem koje ćemo vraćati pojedine mjere, ali smo dogovorili da ćemo svaki dan razmatrati epidemiološku situaciju i u skladu sa događajima. Dakle, ako mi ustanovimo da imamo žarište zbog toga što se u školi prenio virus, mi ćemo sasvim sigurno razmotriti tu mogućnost i donijeti odluku da takvo žarište i takva daljnja žarišta spriječimo. Tako je i sa svakom drugom situacijom, svakom drugom aktivnosti. Na dnevnoj bazi ćemo razmatrati epidemiološku situaciju i eventualni povratak ili daljnje popuštanje neke mjere. Mislim da je iza vašeg pitanja zapravo se najbolje može vidjeti u čemu će se sastojati ova faza popuštanja. Dakle, moguće je da se dogodi uvijek tako nešto i stožer, u ovom slučaju naš stožer ovdje, će morati adekvatno reagirati, jer mi jesmo u fazi popuštanja, ali nismo u fazi povratka normalnom životu. Do toga ćemo pričekati ili proizvodnju cjepiva ili pronalazak adekvatnog lijeka. Ostao sam dužan pitanje o broju utvrđenih prekršitelja mjera samoizolacije. U zadnjih 24 sata je takvih slučajeva 6, što je, govori u prilog onome što sam ovako općenito odgovorio, da je sve i manje takvih slučajeva, što mi pripisujemo sve i većoj razini svjesnosti ljudi da kad imaju takve preporuke, rješenja, u ovom slučaju epidemiološke službe, da se ne ponašaju na način da mogu zaraziti nekog u svojoj blizini. Evo, hvala vam lijepa za danas i vidimo se sutra.